država i njene institucije ne smiju ni na koji način trpjeti neprirodan, nenormalan odnos koji mi imamo između institucije predsjednika države i predsjednika vlade. Ne smiju trpjeti. Ti ljudi mogu osobno o sebi misliti što god hoće, ali institucije nadležne da suradno utvrđuju i kandidate za najviše dužnosti u ovoj zemlji moraju surađivati. Moraju surađivati. E sad, ako se to svede na trgovinu, ja ću tebi podržati ovoga, ako ti meni podržiš onoga, a da iza toga ne stoji jedan ozbiljan razgovor o tome, o profilima ljudi koje mi trebamo u pojedinim institucijama, ako iza toga ne stoji, rekao, prevazilaženje tih osobnih animoziteta, iako ovaj moj će biti ovdje, a tvoj će biti ondje, to je jako loše za funkcioniranje države. I ja apeliram i ovom prilikom, pozivam i jednog i drugog predsjednika da uozbilje se i u ovome aspektu njihove ustavom zahtijevane suradnje. Dakle, dogovor je će biti rješavanje u paketu i uvjetovanje nekakvim zakonskim promjenama. Ja ne znam da li će trebati mijenjati zakone u ovom trenutku. Ima očigledno nedorečenosti, to smo vidjeli u nekim drugim slučajima, drugim primjerima. Istina je da se predsjednika države, čije su ovlasti doista bitno okljaštrene, smanjene, da se njegove ovlasti mogu onda na različite načine tumačiti i zbog nedorečenosti. Ne bih imao ništa protiv, ne mogu sad konkretno govoriti o kojim to sve slučajima riječ, ne bih imao ništa protiv da se preciznije definiraju ovlasti predsjednika Republike u odnosu na predsjednika vlade i vladu u cjelini. Ne bih imao protiv. Jučer je uhišen nekadašnji vaš kolega u vladi, Ivica Račana, danas, evo, posljedna vijest, Hrvoje Vojković sve priznao u vezi sanjima, odnosno ne sanjima. Afera Tulipan, moram reći, je sastavni dio, ja bih rekao, ovog miljeja pa i ovoga o čemu smo malo prije razgovarali. U Hrvatskoj se desetljećima uzimaju ogromni poticaji u poljoprivredi za nasade koji se nikada nisu nigdje pojavili. Mi da imamo toliko lješnjaka, voćnjaka, koliko je novca za te lješnjake i voćnjake pokupljeno, ja ne znam kako bi Hrvatska izgledala, bila bi sva premrežena. Očigledno je da i gospodin Vojković, koji ne znam zašto je to trebao, ja se s njim osobno nisam već godinama ni vidio ni čuo, je imao nekakav svoj razlog da tih 400.000 eura o kojima se govori, koliko sam uspio čuti, ako je priznao to ne znam, samo stane u plejadu onih koji su zloupotrijebili novac na koji nisu imali pravo. To što je on bio u istoj vladi koji sam bio i ja, mi je dodatno razočaravajuće, bez obzira što nije bio u stranci u kojoj sam bio, mislim da je bio 5 mjeseci ministar gospodarstva, ali je poslije obavljao vrlo visoke dužnosti, ne znam, predsjednika uprave Croatia osiguranja i tako dalje. Šalim, to je potvrda da je Hrvatska doista zemlja u kojoj se može i krast i uzimati ono što ti ne pripada i da u tome sudjeluju, da je to prilično, kako bih rekao, pravedno raspoređeno i oni koji mogu da to uzimaju, ali odgovornost je individualna.